Lučko optimistično ulazi u novu sezonu druge lige. Prošle sezone ta ekipa završila na 8. poziciji, u donjem dijelu tablice, a sada žele napraviti bolji rezultat. Pa nakon prošlogodišnje turbulentne sezone, ja bih rekao prije svega u tom organizacijskom dijelu kluba, gdje smo tijekom sezone imali nekakvih pokušaja strateških partnera, ulaganja prije svega s te financijske strane. Nakon što je, ponavljam, to se skupa nije uspjelo, tijekom ovog ljeta, po završetku prošle sezone, ponovno smo se, regrupirali i na neki određeni način krenuli iznova graditi nekakvu priču. Mislim da smo na dobrom putu. S tim ciljem Lučko je dovelo novog trenera. Momčad je preuzeo Marko Pinčić, koji je u klub stigao nakon dugogodišnjeg rada u Lokomotivi. Onda ne, naša je želja da gospodin Pinčić bude jedno, kao što kažete, dugoročno rješenje. Međutim, kao i svi treneri ovoga svijeta, ovisi o rezultatu, naravno. Ne želimo ad hoc donositi nekakve odluke isključivanja ili rješavanja trenera, smjenjivanja trenera i slično. Gospodin Pinčić je naša želja da bude jedna dugoročnija priča za iduće sezone, naravno. Ali naravno i rezultat je taj koji će određivati. Pinčiću se nije bilo teško odlučiti za nastavak karijere u Lučkom. Jedan normalan slijed je bio da se krene u seniorski nogomet sa jednom ekipom koja je u drugoj ligi. Tako da je, mislim da nema tu nešto čudno sada ili bilo što. Znači, to je jedan normalan slijed i ja se nastojim se njega držati. Tako da. Novi trener Lučkog ima jasnu viziju o cilju u natjecanju i stilu igre svoje momčadi. Ja preferiram sam je to da ne ispadne onako floskule, kao svi preferiraju napadački nogomet, ali definitivno volim nogomet sa dosta posjeda, znači sa dosta posjeda, kontrolom igre i pokušati iz tog dijela, znači sastaviti, napraviti što više situacija za ugroziti protivnički gol. U Lučkom se žele stabilizirati, no neki igrači smatraju kako su sposobni i za više od toga, za borbu za vrh tablice. Pa gledajte, ova godina je neki stabilizator kluba, znači neka sredina bi bila zadovoljavajuća za klub. Cilj je sigurno biti u vrhu. Imamo dobru ekipu, trudit ćemo se, tako da nadamo se da će biti što bolje. Cilj bi nam bio neka sredina druge lige, ali težit ćemo da to bude što više. Cilj je svakako zauzeti što bolju poziciju, naravno pobijediti sve utakmice, pokazati naše pravo lice. Ono sve što smo radili, sve što je trener traži od nas, treba pokazati da smo ekipa za vrh tablice, da možemo biti među prva tri sigurno. To je moje mišljenje. A vidjet ćemo sigurno biti pri vrhu, pa ako bude mogućnosti prva tri mjesta, pa ćemo vidjeti. Pinčić želi da njegova ekipa igra lijep nogomet, a igrači će učiniti sve u svojoj moći da ispune njegove želje. Isključivo radimo na tome da kroz pas igru dolazimo do suprotničkog gola i znači nema napucavanja, nema neke nervoze, nema živčanosti, nego samo kroz pas igru dolazimo do suprotničkog gola. Trener preferira pas igru. Čuvat ćemo loptu, igramo, tako treniramo, tako se uigravamo, pa ćemo vidjeti kako će biti u prvenstvu. Mi kroz posjed pokušavamo doći do gola i uglavnom ono, kroz posjed. Naš stil igre je vrlo jednostavan što se tiče toga. Trener forsira samo igranje, samo da se igra, da se lopta vrti, što više pasova. Traži se samo, znači prosto, samo da se lopta što više da se okreće u krug. Ništa na silu i da probamo doći naravno do gola, probamo da bi što prije gol, ali sve kroz pas igru. Pa igrat ćemo nogomet, bez nabijanja i mislim da će biti lijepo za gledati, za publiku. Lučko se za novu sezonu pripremalo u Sloveniji, u Sloven Gradecu i u svojem Lučkom. Uoči nove sezone, klub su napustili Bagarić, Travalja, Novoselec, Smoljo, Čabraja, Havojić, Hrkač, Konopek, Leonov, Tolić, Oršolić, Leko, Ceraj, Pehar i Šimić. U Lučko su došli Memović, Topuzović, Miletić, Cetina, Rihtar, Anić, Janjiš, Mihaljević, Jurić, Zupčić, Mrkić, Rosandić, Britvec, Karoglan, Šin, Pejović i Hođić.